Lijepa naša domovino, tvoju naš kraj, zemljo mila. Stare slave djedovino, da bi vas da sretna bila. Mila nam nosi nam slana, mila si nam ti jedina. Mila kuda si planina, te si sam pod raboteci, niti Dunav silu gubi, si poštovani dužobriznici nas Hrvata u Njemačkoj, predstavnici hrvatskih udruga u Njemačkoj, savjetnici u vladnom, savjetnici, drage Hrvatice i Hrvati, gospodarstvenici, kolegice i kolege generalni konzuli, čast mi je i zadovoljstvo pozdraviti ovdje u Veleposlanstvu Republike Hrvatske, u vašem, našem domu, na teritoriju Republike Hrvatske, predsjednika Vlade Republike Hrvatske, gospodina Andreja Plenkovića i članove izaslanstva. Hrvatski premijer je ovdje već drugi put u zadnje dvije godine, međutim, meni je posebno važno što je upravo sada, jer ovo je na početku moga mandata. Meni je drago, vaš pljesak je pokazao dobrodošlicu, pokazao je koliko nam je stalo da smo zajedno, koliko vam je stalo da čujemo što će nam reći predsjednik Vlade. Program je vrlo gust sutra sa gospođom Bundeskanclericom. Imamo doista razne susrete i sa gospodarskim čelnicima i sa ministrom gospodarstva, tako da evo, to smo pripremali i ja sam posebno doista zadovoljan, suradnici i ja, što se taj susret dogodio. Ovdje jest, već sezona davno počela, jer Berlin, kada je školska godina, kod nas je možda u Hrvatskoj još su godišnji odmori, ali hvala vam da ste došli, jer mnogi jesu na godišnjem odmoru u Hrvatskoj, ali je ipak ovaj, koliko ste svi došli, odazvali se, hvala vam lijepa, jer su mnogi došli iz drugih dijelova Njemačke, ne samo iz Berlina. Pa evo da ja ne duljim zapravo, jer što može veleposlanik kreći u nazočnosti predsjednika Vlade, predsjedniče, molim vas, evo, vratite se Hrvatima ovdje u Njemačkoj. Hvala lijepa. Dobro večer svima, lijepi pozdrav prije svega našem domaćinu, veleposlaniku Gordanu Grmiću Radmanu, kolegama generalnim konzulima, svima vama Hrvaticama i Hrvatima koji živite ovdje u Njemačkoj, u Berlinu. Posebno cijenimo dolazak onih naših sugrađana koji su došli iz drugih dijelova Njemačke. Kao što je uobičajeno, prigodom svakog međunarodnog posjeta, a osobito ovih važnih
bilateralnih posjeta organiziramo ovakav susret sa predstavnicima hrvatskog iseljeništva. Poruka koja je važna za Njemačku, zemlju u kojoj praktički najviše Hrvata živi van Hrvatske kada je riječ o Europi, ako naravno izuzmemo Bosnu i Hercegovinu, onda je to poruka vašeg važnog doprinosa i ovoj zemlji, ali i Hrvatskoj. Hrvati u Njemačkoj su poveznica između ove dvije prijateljske zemlje. Vi ste poveznica jačanja gospodarskih odnosa, stvaranja pozitivne slike u Hrvatskoj, u ovoj najvećoj europskoj zemlji i svakim danom svojim doprinosom gradite te odnose. Ovaj posjet koji dolazi na početku ove jesenske sezone, dogovorili smo kancelarka Merkel i ja negdje početkom srpnja kada smo se zajedno vidjeli u Londonu, imamo puno zajedničkih tema, unaprijediti politički dijalog, predložit ćemo sutra njemačkoj strani jedan akcijski plan koji naša dva ministarstva vanjskih poslova već duže vremena pripremaju, kako bismo formirali teme, grupe tema, kao okvir suradnje koji će još poboljšati suradnju s Njemačkom koji je jedan od najvećih ulagača u Hrvatsku u proteklih 27 godina, koja je među ključnim vanjsko-trgovinskim partnerima iz koje nam u prosjeku dolazi više od 2 milijuna turista u sezoni i s kojom imamo razgranate odnose ne samo na saveznoj razini, nego i na razini pojedinih zemalja, izvan posebno Hrvatsko-Bavarsku komisiju i komisiju između Hrvatske i Baden-Württemberga, kao dvije zemlje koje su nama najbliže i s kojima razvijamo tradicionalnu suradnju. Prigoda je to da razmotrimo i stanje na jugoistoku Europe, gdje je posebna tema, osobito važna za Njemačku, i pitanje migracijske politike. Naše ambicije da se priključimo šengenskom prostoru gdje redovito i svakim danom sve više ispunjavamo sve tehničke kriterije da se donese politička odluka o toj tješnoj integraciji u okviru Europske unije. Razgovarat ćemo naravno i odnosima sa nama susjednim državama, ulogom koju Njemačka ima osobito u pogledu berlinskog procesa koji dajemo dodatnu dinamiku gospodarskoj, prometnoj, infrastrukturnoj suradnji na jugoistočku Europu, a dotaknut ćemo se i svih ključnih europskih tema prije nego što svi zajedno uđemo u novi ciklus sastanaka Europskog vijeća u godini koja je važna, ne samo zbog europskih izbora, nego prije svega zbog pregovora o višegodišnjem financijskom okviru Europske unije i 7-godišnje proračunsko razdoblje koje Hrvatskoj treba dati dodatni poticaj za regionalni razvoj i gospodarski razvoj zemlje. S te strane, vjerujem da će i sutrašnji susret i sa saveznom kancelarkom, ali i sa ministrom gospodarstva, gospodinom Altmajerom, naš susret sa njemačkim gospodarstvenicima, razgovor s predstavnicima njemačkih medija u zakladi Springer, kao i kasnije predavanje u zakladi Klare Dadenauer, biti važan ukupni doprinos odnosima Njemačke i Hrvatske. Drago mi je da to sada radimo dok je ovdje gospodin veleposlanik Grlić Radman. Prošlo tjedna imali smo veliku diplomatsku konferenciju na kojoj smo okupili sve šefove naših diplomatskih misija i konzularnih ureda, gdje je državni vrh predstavio ciljeve hrvatske vanjske politike, smjernice djelovanja, očekivanja od naših diplomata diljem svijeta, a tu Njemačka igra bitnu ulogu i zato mi je drago da je upravo početak ove sezone međunarodnih aktivnosti za mene nakon ljetne stanke doživio svoj početak ovdje u Berlinu. Mi smo i zemlje koje imaju saveznički odnos u okviru NATO-a, partnerski u okviru Europske unije, a posebno želim da ovaj posjet ugradi nove kockice u naše bilateralne odnose. Jer to je ono što želimo, to je ono što jačamo, dijelimo iste vrijednosti i želimo pridonijeti zajedničkoj viziji europskog projekta, čiji je Njemačka utemeljiteljica, a Hrvatska najrecentnija članica, ali visoko cijeni, međusobno cijenimo doprinos koji dajemo, to je razumijevanje koje imamo na europskoj razini. Promjene koje je u političkom smislu politički pejzaž Njemačke doživio na izborima sada već prije skoro godinu dana su značajne, bitne, one su na tragu određenih trendova koji se zbivaju u drugim zemljama Europske unije, o tome često govorimo u Hrvatskom
Saboru usvojiti izvješća o sastancima Europskog vijeća. Međutim, ono što je bitno za europski projekt da je Njemačka, pa i aktualna koalicija, osobito kancelarka Merkel, možemo reći i sidro stabilnosti i motor razvoja europskog projekta, i tu ulogu Njemačka preuzima sa punom odgovornošću i stoga su ove konzultacije posebno važne za Hrvatsku, koja je u procesu snažnog i kvalitetnog pozicioniranja na karti Europe. Hvala svima vama koji imate dobar dijalog sa veleposlanstvom, sa našim konzulima, sa našim uredom za Hrvate izvan Hrvatske. Mislim da smo kroz Savjet za Hrvate izvan Hrvatske uspostavili jedan kvalitetan dijalog, da predstavnici ne samo iz Njemačke, nego i iz drugih zemalja vrlo jasno su nam dali poznanje što se očekuje i u pogledu stjecanja hrvatskog državljanstva i u pogledu učenja hrvatskog jezika, kvalitetnije komunikacije, pa i financiranja brojnih udruga Hrvatske. I mislim da na čelu sa državnim tajnikom Zvonkom Milasom ovaj ured u suradnji s Ministarstvom vanjskih i europskih poslova daje kvalitetan poticaj svim našim veleposlanstvima da se Hrvati diljem svijeta ne samo osjećaju, nego kada imaju bilo kakav kontakt sa našim predstavništvima ili sa drugim državnim tijelima, da im informacije koje traže donose se vrlo kvalitetno i brzo i da mogu riješiti sve svoje bilo na riječ o pravnim, statusnim ili nekim drugim pitanjima eventualno gospodarskog karaktera. Stoga zahvaljujem svima vama još jednom da se u drugi put susrećemo ovdje u ovom poslanstvu i veselim se razgovorima tijekom ovog prijema koje nam je upriliči ovog poslanja ovdje u Njemačkoj. Hvala vam lijepa. Hvala hrvatskom premijeru na ovim informativnim i poticajnim riječima. Čim vas je zapravo poznao sa svojim dolaskom i uvijek je zapravo praksa ta da prije svih susreta državnih, službenih se dogodi upravo ovaj susret s Hrvatima. Evo, mi smo započeli sa našom odom koju nam je tako lijepo kao Stoluji su otjevali Klapa Poverello. I to je bilo toliko profesionalno i dobro da sam ja imao osjećaj da smo na Omiškom festivalu. I uvijek zapamtite ovu zadnju, dok nam živo srce bije, u dobru i teškim vremenima, u dobru nas te riječi obvezuju na njegovanje i promicanje, a u teškim vremenima na obranu i zajedništvo i ujedinjenje, a vi znate o čemu ja govorim. Malo nas je i zato uvijek trebamo. I dakle, državu nije lako voditi, prema tome budimo ponosni, jer ponos je naša orijentacija na ono što imamo lijepoga. Hrvatski premijer je dakako došao i izaslanstvo, ovdje su i dvije gospođe državne tajnice, tako da će biti i razgovora kasnije. Premijer je dakako bi će rado sa svakim ko se može tako kratko razgovarati, ali tu je isto državna tajnica gospodarstva, Nataša Mikuš-Žigman i gospođa Terezija Gras, koju vi poznate kao diplomatkinju, državna tajnica u Ministarstvu unutarnjih poslova. Veliki je opsežan posao migracije i tako i cijeli ured, cijeli kabinet, i gospodin Zdenko Lucić, Agencija za investiranje i konkurentnost. Tako da, evo, mislim, to je, hvala vam lijepa što ste došli. Evo, zajedno ćemo se družiti. Hvala premijeru još jedan put da smo ovo večeras svi zajedno ovdje upriličili. Evo ga, i svako dobro svima. Evo, dobro se svi osjećajte.